Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, dobrodošli u Regionalni dnevnik. Ostanite s nama, evo što slijedi. Otvoren studentski dom u Virovitici. Izgradnju su financirala Europska unija. Do početka nove akademske godine smještaj će u njemu pronaći 108 studenata. Treći dan Aurea Festa u Požegi je rezerviran za ples. Više od 100 plesača nastupilo na glavnoj festivalskoj pozornici. Tko je brže i spretniji na kotačima? Najmlađi Slatinčani sportski duh pokazali na neobičnom natjecanju Rolijadi. Studenti Visoke škole za menadžment u turizmu i informatici u Virovitici, a posebno oni koji u taj grad dolaze studirati iz udaljenih mjesta, imaju razloga za slavlje. Otvoren je u Virovitici studentski dom u kojem će od nove akademske godine smještaj naći 108 studenata. Izgradnju doma sufinancirala je Europska unija iz Europskog fonda za regionalni razvoj i to sa 18,5 milijuna kuna, što je 95% ukupne vrijednosti projekta. Suvremeno opremljen prostor predstavljen je na završnoj konferenciji projekta na kojoj je, među ostalima, sudjelovala i ministrica znanosti i obrazovanja Blaženka Divjak. Iako postoji tek 10 godina, Visoka škola za menadžment u turizmu i informatici u Virovitici postaje sve poželjnije mjesto za studiranje. Velik doprinos tome daje i novi studentski dom, čiju je gradnju sufinancirala Europska unija iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Izgrađen je u nepunih godinu dana, a u moderno opremljene sobe koje su predstavljene na završnoj konferenciji projekta, studenti će useliti do početka nove akademske godine. Dom je prekrasan. Evo, ja mogu izraziti ponos jer sam ovdje završila svih 5 godina svog studentskog života. I evo, mogu reći da sam ja živjela u domovima, ali izvan Hrvatske, bila sam u studentskom domu u Sloveniji i u Pragu i mogu reći da ovo do sad nadmašilo sva očekivanja. Studentski dom koji sa studentskim restoranom i kafićem i to u neposrednoj blizini Visoke škole čini svojevrstan studentski kampus poboljšava uvjete studiranja u Virovitici, a upravo je to i bio cilj projekta. Same time što je dom zapravo vrhunski opremljen sa informatičkom opremom što pomaže studentima, što je u blizini, što je zapravo sve na dohvat ruke studentima i to što su profesori veoma dostupni, to će još uvelike olakšati studentima, te sama daljina koju bi oni zapravo morali doći do fakulteta i odmor im je uvelike olakšan. Ja bih rekla da je ovaj projekt koji je sada završen jedan izvrstan primjer i ostalima kako se sinergijom i zajedničkim radom, znači visoke škole, županije, grada, ministarstava, agencija i svih onih koji žele pomoći, može napraviti puno. Danas naši studenti imaju priliku koju sigurno puno njih prije 10 godina sa područja ove županije ili primarno Slavonije nisu imali. Imaju priliku studirati u gradu, u svom gradu, u svojoj županiji, u svojoj Slavoniji, imaju priliku studirati jeftino, imaju priliku živjeti za, ne znam, 300 ili 400 kuna koliko košta studentski dom. Projekt izgradnje studentskog doma vrijedan je ukupno 19 miliona i 300 tisuća kuna, a 95% sredstava osigurano je iz europskih strukturnih i investicijskih fondova. Investitor projekta je Visoka škola za menadžment u turizmu i informatici u Virovitici, a realiziran je zahvaljujući suradnji i angažmanu Razvojne agencije Vidra, Virovitičko-podravske županije i grada Virovitice. Da će moderno uređene sobe, ali i popratni sadržaj doma privući studente u Viroviticu, ne treba sumnjati. Profesionalne perilice i sušilice rublja te uređaj za glačanje i električni bicikli samo su neke od pogodnosti smještaja u ovome domu. U studentskom domu imamo 58 soba, 108 dakle kapaciteta leženih, 6 je jednokrevetnih soba sa svojom kupaonicom, 12 je dvokrevetnih soba sa kupaonicom, 38 je dvokrevetnih soba sa zajedničkom kupaonicom, dakle dvije sobe dijele kupaonicu, dvije su sobe za osobe s invaliditetom. Sobe su klimatizirane, opremljene TV-om, mini kuhinjom. Iz godine u godinu škola povećava studijske programe, a uz menadžment i poduzetništvo od ove akademske godine uvedeni studij računarstva. Osim toga planiramo i osim studija računarstva koji smo uveli prošle godine, izraditi i elaborat i dobiti naravno studij telekomunikacija, čime bi se okrenuli STEM području i mislim da bi ovaj studentski dom upravo pomogao u tome da dobijemo što
kvalitetnije studente, da dobijemo studente sa šireg područja, dakle i tako naši studenti već sad dolaze i iz susjednih županija, iz praktički cijele Hrvatske, čime bi sigurno podigli kvalitetu ove visoke škole koja bi dobivanjem tog trećeg studijskog smjera, odnosno trećeg različitog studijskog smjera stekla praktički uvjete da postane i veleučilište. Ne treba čekati dobru priliku za razvoj, takva ne postoji, prilike se stvaraju. I u tom smislu i ovaj naš projekt uvođenje informatike, obavezne informatike osnovne škole, ja vjerujem da će pomoći da se i ovi studiji o kojima se sada govori i koji se otvaraju i na visokoj školi, dobiti studente koji će već i u ulazu imati ne samo motivaciju nego relevantna znanja. Rad Visoke škole za menadžment u turizmu i informatici u Virovitici od osnutka financijski pomažu Virovitičko-podravska županija, ali i svi gradovi te općine s toga područja. Posebno mi je čast što evo vidimo da ovaj nekad vojni kompleks danas postaje jedan studentski grad, jedan kampus, i ja se duboko nadam da je borba sa oružjem iza nas i da ćemo se u budućnosti samo boriti znanjem, jer jedino tako možemo konkurirati svim naprednim zemljama, a evo izgradnja ovog doma je sigurno jedan veliki preduvjet za to. Ovako jedan kampus, ovako sve na jednom mjestu i sve praktički novo, ima, eto kažem, možda 6 gradova u Republici Hrvatskoj, 7. je grad Virovitica, odnosno Virovitičko-podravska županija. Ono što je prije 10 godina djelovalo neostvarivo, danas je sretno privedeno kraju, a ljestvica koja mjeri uvjete za visoko obrazovanje u Virovitici je podignuta nekoliko stupnjeva više. Najmodernije studentsko zdanje od Osijeka do Zagreba ne treba sumnjati, rad u Visoke škole za menadžment u turizmu i informatici daće novu dimenziju. Više od 100 plesača nastupilo je na glavnoj festivalskoj pozornici u Požegi na Aurea Festu plesa. Treći je to dan 7-dnevne manifestacije koja spaja estradu i tradiciju kroz 10 različitih festivala. Na Aurea Festu plesa predstavili su se plesači plesnog studija Marina Mihelčić, plesne radionice Ilijane Lončar, plesnog kluba Boa i Twirling kluba Požega. Treći dan Aurea Festa bio je rezerviran za ples. Program je počeo nastupom požeških mažoretkinja i gradske glazbe Trenkovi i Panduri koji su brojnim točkama uveselili građane. Moram reći da sam jako zadovoljna do sad sa Aurea Festom plesa. S obzirom da je ovo festival dobre glazbe i plesa i pjesme, dakle u samom naslovu je već ples istaknut, a ples kao neki univerzalni jezik razumljiv svima, mislim da je izuzetno potreban ovakvom jednom festivalu i da je zapravo treba biti mamac za sve da dođu ovaj, da pogledaju. Glavni program trećeg dana manifestacije sastojao se od brojnih scenskih nastupa pod nazivom Plesni put oko svijeta u organizaciji plesnog studija Marine Mihelčić. Mislili smo da je to jedna zgodna tema koju smo mi nekad davno već prikazivali u Grabriku na malo drugačiji način, odnosno športskoj dvorani Tomislav Pirc. A evo večeras uz pomoć naših gostiju ćemo pokazati i kakve su frizure u pojedinim dijelovima svijeta i kako se pleše u pojedinim dijelovima svijeta. Moram pohvaliti moje djevojke da ove najstarije ove godine nisu imale ferije, nego su bile na razno raznim natjecanjima. Vrlo smo naporno radili za ovaj festival i isplatilo se. Ovaj festival definitivno ne može bez plesa i drago nam je da smo mogli uveličati ovo. Uz organizatore Puta oko svijeta nastupili su i plesni klub Boa, Twirling klub Požega i umjetnička organizacija Plesna radionica Ilijane Lončar. Plesna radionica predstavit će se sa drugim dijelom programa kojeg smo radili prošlu sezonu. Naziva Od inspiracije do nove motivacije. Mislim da je izuzetno važno da i ples dobio svoj dan, jer ovaj grad doista već dugi niz godina, počevši od gospođe Marine Mihelčić prije 30 i više godina, kada je ona krenula raditi u ovom gradu, pa eto i do mog dolaska prije, evo sad već punih 18 godina, ples doista živi u ovom gradu. Na putu oko svijeta požeškim plesačima pridružio se i ceh frizera i kozmetičara koji su svojim frizurama i kreacijama slijedili priču putovanja iz zemlje u zemlju. Frizura je naravno vrlo bitna, općenito. Čovjek kad ima dobru frizuru odmah se bolje i osjeća. Što se tiče plesa, većina zemalja imaju svoju prateću frizuru koja ima karakteristike, znači, te zemlje. Tijekom svih 7 dana festivala, od 17 do 23 sata, u staroj gradskoj jezgri održava se Aurea Fest gastronomije, a kako dobrog raspoloženja ne bi ponestalo, na Trgu Svetog Trojstva u Vinogradu organiziran je i Aurea Fest vina. Bez vina se ne može na festivalu. Od pradavnih vremena
Požega je poznata po vinima i Požeška kotlina. Dakle, vino je prepoznatljivo, vino je duša Slavonije i duša Požeške kotline. Jako dobra je posjećenost, dakle ljudi dolaze ovdje, degustiraju vina, uspoređuju pojedine proizvođače vina, a mi znamo da ih ovdje ima jako u okruženju, jako puno dobrih. Dobre kapljice, ali i odličnog raspoloženja neće nedostajati ni na Aurea Festu Jazza koji je sljedeći na rasporedu. Natjecanje, koje to zapravo i nije, ali mu je cilj poticati sportski duh, okupilo je u Slatini brojne mališane. Riječ je o rolijadi, događaju na kojemu svoju spretnost na rolama, guralicama, biciklima i hoverboardima najmlađi Slatinčani pokazuju već četvrtu godinu zaredom. Organizirana je u sklopu obilježavanja Dana grada, a uz sportski duh u središte Slatine donijela je i pregršt zabave. Jurio sam kao munja brzo. Jako dobro sam jurio, kao što i jurim. Brzo ko grom. Kad ono pogodim, dum! I tako je Toni dojurio i pokupio zlatnu medalju u svojoj kategoriji. Jednako uspješne su bile i Ana i Marta, koje su četvrtu slatinsku rolijadu odvozile na hoverboardu, prilično novom sredstvu prijevoza koje zahtjeva posebne vještine. Nekako prefora. Je li teško naučiti? Na početku je bilo, ali kad su me mama i tata u kući pustili, ja ne znam ništa. Hvatala sam se za stol i stolice i onda sam probala pustiti ruke i uspjela sam. Ja sam još od prijatelja naučila voziti kako i onda sam ja odmah već shvatila. Ali prvi put sam ga ovako vozila, bilo mi jako nezgodno, ali sam naučila. Iako za to natjecanje postoje pravila, rolijada je ipak više veselo druženje najmlađih, a manje natjecanje jer je cilj zabaviti djecu i kroz zabavu priući ih sportu. Dobili smo ideju tako što smo u biti htjeli zabaviti djecu u njihovo slobodno vrijeme. Ovo nije natjecanje, mislim natjecanje je, ali je više neobavezno, svi sudionici dobivaju iste nagrade. I odaziv je doista dobar, evo doista naši najmlađi sugrađani ovoga puta u dvije kategorije, odnosno dva oblika natjecanja se nastoje dokazati i od malih nogu zapravo započeti sa sportom, a to je ono najvažnije, dakle u zdravom tijelu zdrav duh. Natjecateljima se u pravilu uvijek progleda kroz prste i pravila se zaobiđu jer najmanje važno je u tom natjecanju osvojiti prvo mjesto. Svoju spretnost djeca su pokazale kroz nekoliko kategorija. Imamo nekoliko kategorija, guralice, role, romobili, bicikli s pomoćnim kotačima, ali znači mjerimo vrijeme, imamo prvo, drugo, treće mjesto, ali svi naši natjecatelji dobiju u biti iste nagrade. Jako je zabavno i jako se puno družimo i jako je lijepo. Bavljenje sportom od najmlađih do onih starijih je zapravo i cilj da Slatina na neki način postane grad mladih. Znamo da imamo problema, da nam oni nešto malo stariji, a opet mladi odlaze i upravo društvo Naša djeca grada Slatine koja doista svojim brojnim aktivnostima radi na kvaliteti života mladih. Evo i na ovaj način se pridružuje 720. obljetnici rođendanu grada Slatine. Djeca su kroz ovo natjecanje pokazala spretnost i sportski duh, a roditelji zadovoljstvo svojim djecom koje će ih i dalje oduševljavati i ureći kao gromovi i skupljajući zlatne medalje na ovakvim natjecanjima. Uz mališane i Slatine dovezli smo se do kraja regionalnog dnevnika. Hvala vam na pozornosti, ponovno smo zajedno i sutra u isto vrijeme na istom mjestu. Do tada, doviđenja.